U gradu Vrbovskom pri kraju je gradnja reciklažnog dvorišta. Vrijednost investicije je oko 5.300.000 kuna. U međuvremenu je sanirano i zatvoreno gradsko odlagalište neopasnog otpada Cetin, a izgrađena je i pretovarna stanica odakle se otpad odvozi u Centar za gospodarenje Marišćina. Izgradnja reciklažnog dvorišta važan je projekt za Vrbovsko. Osim što će zaštititi okoliš, osigurat će puno veći postotak odvojenog prikupljanja otpada, što je obveza koju nam je zadala Europska unija. Izgradnjom reciklažnog dvorišta grad Vrbovsko i društvo Komunalac u pravilu su izvršili sve uvjete koje nam je zakonodavac postavio po pitanju infrastrukturne izgradnje koje se tiče gospodarenja otpadom u našem području. Grad je morao osigurati i sanaciju postojećeg deponija Cetin, udaljenog 6 km od Vrbovskog. Odlagalište za neopasni otpad ne koristi se od sredine travnja 2018. a sanacija je završena 2019. u skladu s propisima, o čemu svjedoči i inspekcijski nalaz. Sanacija je trajala od 6. mjeseca 2018. i u 10. mjesecu 2019. godine dobili smo uporabnu dozvolu i od tada se provodi monitoring. U sanirani deponij 2 mobilna reciklažna dvorišta te pretovarnu stanicu koja je u funkciji s koje se otpad odvozi na županijsko odlagalište Marišćina, na cijelom području grada postavljeno je 20 takozvanih zelenih otoka. Čime je grad Vrbovsko na još jedan način omogućio svojim građanima kvalitetniji i bolji način zbrinjavanja otpada, odnosno odvojeno prikupljanje otpada u vidu stakla, plastike i papira. U budućem reciklažnom dvorištu građani će moći zbrinuti veće količine različitih vrsta otpada. Završetak njegove izgradnje očekuje se potkraj godine. 85% gradnje sufinancirao je Europski kohezijski fond, ostatak grad Vrbovsko i Primorsko-goranska županija. Time će Vrbovsko ispuniti sve obveze zbrinjavanja otpada po EU standardima.